Slovo o jeziku. Serijal o crnogorskom jeziku. Objašnjenje jezičke norme. U crnogorskom jeziku normativan je samo ijekavski izgovor. Kratki slogovi koji su sadržali grafem jat zamijenjeni su sa je, a dugi slogovi sa ije. U crnogorskom jeziku ije se javlja u položajima gdje u ekavskom stoji dugo e, a u ikavskom dugo i. Na primjer, vrijeme, vreme, vrime. Crnogorsko je upotrebljava se na mjestima ekavskog kratkog e i ikavskog kratkog i. Na primjer, pjesma, pesma, pisma. Od pravila upotrebe crnogorskog je i ije odstupa nekoliko glagola u muškom rodu radnog glagolskog pridjeva, kao i glagoli u čijoj se osnovi oni nalaze. To su glagoli šesti, sresti, vreti, izreti, te glagoli izvedeni od njih. Oni imaju dvojaku upotrebu. Na primjer, šeo, sio, zreo, zrio i slično. Potpuno je bezbjedno putovati. Bezvrijedno je o tome pričati. Njegov bezmjerni trud bio je uzaludan, projekat je bio potpuno bezuspješan. Sjećanje je brzo izblijeđelo. U rječniku piše da nema rjeđe riječi od te. Glagoli koji odstupaju od pravila upotrebe crnogorskog je i ije u muškom rodu radnog glagolskog pridjeva su šesti, šeo, sio, zašesti, zašeo, zasio, prešesti, prešeo, presio, rašesti, rašeo, rasio, zreti, zreo, zrio, sazreti, sazreo, sazrio, sresti, sreo, srio, vreti, vreo, vrio, uzavreti, uzavreo, uzavrio, presresti, presreo, presrio, susresti, susreo, susrio. U savremenom crnogorskom standardnom jeziku imperfekat glagola biti ima dubletne oblike. Ispravno je dakle reći bijah, bijaše, bijaše, bijasmo, bijaste, bijahu. Ali jednako je ispravno reći i bijeh, biješe, biješe, bijesmo, bijeste, bijehu. Slogovi sa jatom ispred o koje je nastalo od l i ispred j umjesto ije ili je imaju i. Tako je, na primjer, pravilno reći vidio, smio, a nepravilno je viđeo, smjeo. Oblici viđeo, smjeo i slično spadaju u dijalektizme, pa nijesu unijeti u pravopisna pravila crnogorskog jezika. U savremenom crnogorskom jeziku u oblicima množine imenica koje su nastale pomoću morfema ov ili ev, dvosložni alternant jata ije uvijek se krati. Tako, na primjer, množina od lijek, ljekovi, od snijeg, snjegovi. Ako je riječ o oblicima množine imenica sa ije, ispred kojeg se nalazi dvočlana suglasnička grupa, čiji je drugi član r, onda se dvosložni alternant jata ije skraćuje sa e. Tako će množina imenice brijeg biti bregovi, a drijen drenovi. Važno je i ovo da znamo. Imenica pripovjetka u nominativu jednine upotrebljava se samo u tom obliku. Nepravilno je reći viđeo, a pravilno vidio. Nepravilno htjeo, a pravilno htio. Nepravilno smjeo, pravilno smio. Isto tako,
kao što se ne kaže vijejati nego vijati, ne kaže se sjejati nego sijati. Ponovimo i ovo. Oblici viđeo, htjeo i slično poznati su u nekim crnogorskim govorima, ali imaju status dijalektizma, pa nijesu unijeti u pravopisna pravila. Kaže se lijek lijekovi, a ne lijekovi, snijeg snjegovi, a ne snijegovi, mijeh mijehovi, a ne mijehovi, vijek vijekovi, a ne vijekovi, svijet svijetovi, a ne svijetovi, dio dijelovi, a ne dijelovi. A kada se u oblicima množine imenica ispred ije nalazi dvočlana suglasnička grupa, čiji je drugi član r, imat ćemo sljedeće primjere: brijeg, bregovi, drijen, drenovi, trijem, tremovi, brijest, brestovi. Pričajte sa svojim prijateljima na svom jeziku. Bitno je da sjedite ili sjedite zajedno, a razumijet ćete se svakako.